Dragi slušatelji, pratite emisiju Kulturni mozaik u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Na prigodnoj svečanosti u Mostaru 18. siječnja dodijeljene su nagrade za inovativne nastavnike i nastavnice u Bosni i Hercegovini kao najvrijednije priznanje među edukatorima i edukatoricama na svim razinama obrazovanja. Moj gost danas u ovoj emisiji, nastavnik, knjižničar i književnik, gospodin Miro Naletilić, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vama Vedrana i svim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje. Evo, željela bih na početku, Miro, da nam malo objasnite o kakvoj je nagradi riječ, za što ste vi nagrađeni i tko vas je nagradio? Dakle, nagrada za inovativne nastavnike već 7 godina slavi nastavničku profesiju kao ključni indikator kvalitetnog obrazovanja u BiH i ona je u stvari dio Global Teacher Awarda, svojevrsne inačice Nobelove nagrade, tako kažu organizatori, za nas prosvjetare diljem svijeta. Moja malenkost, eto, dospjela je u najuži krug od 5 nominiranih školskih stručnih suradnika, a na koncu me dopala nagrada publike i jako, jako sam sretan zbog toga. Za što ste nagrađeni, Miro? Dakle, Širokobriješka prva osnovna škola u kojoj ja djelujem nije samo najveća škola u našem gradu, nego i jedina škola kod nas sa odjelom učenika koje prate teškoće u odgoju i obrazovanju. Mi smo istinski ponosni na svaki uspjeh učenika koji su savjest cjelokupne naše zajednice, a stručna služba prve osnovne i bilježi svaki njihov napredak prigodom dana osoba s Downovim sindromom, dana svjesnosti o autizmu, te dana škole. Sveti Nikola ih ne propušta obradovati svojim posjetom i sitnim poklončićima. A kako bismo učenički napredak učinili još uspješnim, mi smo išli korak dalje i osmislili jedan originalan humanitarni izdavački projekt. Naime, kad je čitateljski klub koji djeluje pri školskoj knjižnici prve osnovne odlučio iskoristiti svoju kreativnost, za tisak je pripremio ilustriranu istinitu priču o našoj učenici koju prate goleme teškoće sa otežanim kretanjem. A rezultat njihova cjelogodišnjeg entuzijazma je slikovnica znakovite naslova Mala Iva u carstvu štiva. I to je naš, dakle, jedinstven projekt u ovom kraju, tiskovina sa prekrasnim crtežima i univerzalnom porukom da se sve može kad se male ruke slože. I ne samo to, združenim snagama svih djelatnika i učenika škole u Klancu, učeničkom slikovnicom smo školsku knjižnicu obogatili novim naslovima, postupno ju, evo, izmještamo u veći prostor, te ju tako kanimo učiniti i čitaonicom dostupnom svima, a pogotovo učenicima sa teškoćama u razvoju. Kako je mala Iva reagirala kada je izišla ova slikovnica? Pa bila je presretna. To je curica koja obožava čitanje, obožava pričice, voli svoga knjižničara kao i on nju. I onda veseli se, naravno, slikovnici koja govori njezinu životnu priču. Dakle, ona je dio, ta slikovnica je dio plemenite akcije zvane Želimo knjižnicu za pet, jer mi smo kupnjom prve slikovnice nastale u prvoj osnovnoj zajedničkim snagama dokazali da svi, eto, minimalnim odricanjem možemo sebe učiniti i boljim osobama, a našu školu, grad i cjelokupnu zajednicu kudikamo ljepšim mjestom za življenje. Tako smo prikupljena sredstva iskoristili za dopunu knjižnog fonda školske knjižnice i time učinili zanimljivim školovanje ne samo cijeloj generaciji, nego i maloj Ivi i budućim pokoljenjima naših učenika i čitatelja. Nagrada Global Teacher Award se nastavlja dijeliti iz godine u godinu, a mi kao škola idemo dalje, dakle, nakon ove nagrade publike, koja je meni samo poticaj da idem dalje sa svojim kolegama iz škole koji su toliko entuzijastični što se tiče novih projekata da samo čekaju priliku za nova dokazivanja. Evo, tako je prošle godine mene ugodno iznenadio poziv djelatnica iz Narodne knjižnice HNŽ-a na drugo izdanje festivala Stablo nasred svijeta, a kao sudionik onoga prvoga od prije pojave korone rado sam se odazvao, jer naime profesorica Elvira Gagro zamolila me za sudjelovanje u svojevrsnoj živoj knjižnici gdje sam se, eto, brojnim srednjoškolcima iz nekolicine mostarskih škola
predstavio kroz svoj leksikon scena umjetnosti 101 filmska ikona i tu sam se iz prve ruke uvjerio koliko su novi naraštaji doista željni takve literature, ali mi odrasli glavnom nemamo vremena posvetiti im se u dovoljnoj mjeri kako bi udarili pravi temelj njihovoj općoj kulturi. A meni su i sada, nakon 2-3 mjeseca nakon naše žive knjižnice i dalje u živom sjećanju, učenički znatiželjni pogledi, puno mudrih pitanja i sva ona pažnja kojom su mladi filmofili slušali priče i pričice iz daleke i bliže filmske povijesti. A ja sam siguran da nas tko od te srednjoškolske ekipe iz grada na Neretvi cijele Hercegovine i sad sluša, toga ih eto sve puno pozdravljam. Radite na brojnim projektima, Miro. Imali ste također i jedan projekt sa Splitom. Tu ste također dobili i neke nagrade neočekivano. Možete li nam i o tome nešto reći? A da, to je dakle jedna nagrada koju smo eto opet usko vezali sa našim odjelom s teškoćama u razvoju. Širokobriješka prva osnovna doista predstavlja plodno tlo za ostvarenje mnogih učeničkih, a i nastavničkih maštarija. Kviz opće kulture koji su moji kolege Mara i Tomo svojevremeno pokrenuli, u međuvremenu je dobio i naš originalan takozvani naški kviz, rič po rič. Našu školu je centar izvrsnosti zbog očuvanja hercegovačke kulturne jezične baštine koju provodimo kroz taj kviz rič po rič, odlučio nagraditi vrijednom nagradom, a mi kviz planiramo predstaviti na njihovom tradicionalnom festivalu izvrsnosti početkom lipnja mjeseca u Republici Hrvatskoj. I nakon lanjskog odličnog rezultata ove godine smo također pozvani i na međudržavni kviz za poticanje čitanja koji u Republici Hrvatskoj organiziraju povodom rođendana Hansa Christiana Andersena početkom travnja mjeseca, tako da veselimo se i tom događaju. A naravno da smo otvoreni za sve druge dakle ideje, za sve ono čemu se veseli i svaki nastavnik i svaki učenik. Miro, školski ste knjižničar u prvoj osnovnoj školi na Širokom Brijegu. Evo, može se vidjeti da puno toga činite za djecu. Željela bih čuti od vas koliko djeca čitaju, koliko su zainteresirani za knjigu, što bi mi odrasli trebali učiniti još više da bi ih zainteresirali, odnosno da bi oni knjigu zavoljeli? Pa, primjerom svojim ćemo najbolje pokazati koliko je knjiga važna u životu svih nas. Evo, druženje sa osnovnoškolcima pod satom ili u školskoj knjižnici i unatoč izvjesnim godinama u kojima smo neki od nas sačuva ono djetinje u čovjeku. A kad se tome pridoda i pisanje za književno poučni časopis za mlade Cvitak, radost življenja s djecom i za djecu postaje uistinu nemjerljiva. Cvitak je pravi poligon za mnoge mlade talente spisateljske i likovne, tako da volimo i suradnju s tim dječjim listom čiji smo pretplatnici eto već više od 20 godina. Jer kad vam život donese ono čemu se niti u najljepšim snovima niste nadali, to se meni dogodilo. S početkom prijateljstva s pokojnim pjesnikom Krešimirom Šegom, jer ovaj nada se skroman jednostavan čovjek jednostavno meni koji utemeljio list Cvitak skupa sa pjesničkim vardom Mirom Petrovićem, bodrio me i poticao na književni rad. Sve je urodilo nekolicinom tih književnih naslova, a ja sad pokušavam nešto slično provesti sa svojim učenicima, pokazati im da se doista sve može, da moraju biti uporni u svojim nastojanjima. Pokušavam ih motivirati na što češći dolazak u srce škole, a time to smatram baš upravo tu školsku knjižnicu. A populariziranjem čitanja oni će malo pomalo raditi na svojoj što jačoj općoj kulturi. Mira, hvala vam lijepa za gostovanje u našem programu. Hvala vam za vrijeme koje ste izdvojili evo, za naš program. Radujem se i vjerujem da će biti još dosta dobrih projekata, isto tako i dosta književnih ostvarenja. Hvala vam najljepša.
Hvala vama, Vedrana. Ja bih se želio u ime svih koji su dali svoj obol ovoj slikovnici koju smo predstavili na ovom natjecanju, zahvaliti malo Ivi i prijateljima iz njezina odjela s teškoćama u razvoju, što nam doista daju priliku da budemo bolji ljudi, zahvalni za sve Božje darove i spremni jedni drugima uvijek biti pri ruci. A vama i svim slušateljima rado slušane radio postaje Mir Međugorje, velika hvala na ugodnom razgovoru i zanimanju za rad čitateljskog kluba Prve osnovne škole Široki Brijeg. Srdačan pozdrav svima. Srdačan pozdrav. Naš je gost u emisiji Kulturni mozaik bio nastavnik, knjižničar i književnik, prije svega Miro Naletilić.